Sve manji broj stanovnika u Hrvatskoj, a posebice mladih, najviše se osjeti u ruralnim mjestima i regijama. Jedno od njih je i Gorski kotar. Sve manje i učenika, pa je tako u srednjoj školi Delnice prve razrede upisalo tek njih 32. Ova škola nudi nekoliko smjerova. Od opće gimnazije, smjerova ekonomiste, šumarski tehničar, do trogodišnjih programa za bravare i vodoinstalatere. Lovro, bivši učenik Delničke škole, sjeća se punih razreda kada je on prije 18 godina upisivao prirodoslovno-matematičku gimnaziju. No taj je smjer od prošle godine ukinut. Nas je bilo 26. u razredu, ali otprilike jednako toliko je bilo i u općoj gimnaziji. Plus to vrijeme se otvorio ekonomski smjer, također 25 otprilike učenika. Tako da su to tri puna razreda od 25, ali nekako evo, odlučio sam se za matematički smjer. U školi kažu da je prirodoslovno-matematička gimnazija ugašena jer nije bilo dovoljno zainteresiranih učenika. Ravnateljica srednje škole Delnice, Slađana Srkoć, smatra da kod djece postoji određeni strah od matematike. Pa rekla bih zadnjih 5, možda i više godina nekako je pao interes za tim smjerom. Razlog? Pa najvjerojatnije je sama matematika. To je predmet koji inače učenicima već u osnovnoj školi predstavlja problem i vjerujem da oni gledaju programe, odnosno škole, gdje će taj broj sati biti što manji. Umjesto prirodoslovno-matematičke gimnazije, od ove godine u srednjoj školi Delnice ponovno, nakon 30 godina, uveden smjer šumarski tehničar, za kojim su mladi pokazali zanimanje. Za smjerom ekonomista je do sada uvijek postojao određeni interes, ali ravnateljica pretpostavlja da je do manjka zainteresiranih za taj smjer u proteklih par godina došlo zbog odluke države. Problem koji je zapravo prošle godine se pojavio je taj da je ekonomija suficitarno zanimanje i država je jednostavno krenula u rezanje tih programa i poticanje deficitarnih zanimanja. Gradonačelnica grada Delnica, Katarina Mihelčić, uočava i trend da gimnazijalci u posljednje vrijeme odlaze u riječke gimnazije. Ali ne zato što delničke gimnazije nisu dovoljno kvalitetne, već zato što Rijeka mladima nudi više slobodnih aktivnosti i zabavnog sadržaja. Ono što fali Delnicama je i smještaj za učenike. Rješenje koje se pokazalo u drugim gradovima dobro je bilo da se pojavio učenički dom. I kada je postojao, primjerice, u Moravicama postoji učenički dom, tamo je veliki broj učenika koji dolaze iz vanjskih mjesta. Problem sve manjeg broja mladih, s kojima se Gorski kotar susreće, primjećuje ravnatelj osnovne škole u Delnicama, Mladen Wolf. Ove godine 8. razred u Delnicama završava samo 28 učenika, a u drugim okolnim mjestima taj je broj još manji. U osnovnoj školi u Lokvama osmaša je samo 9, a oko 50% od ukupnog broja osmaša sve se češće odlučuju na odlazak u Rijeku. Mladi ljudi, osim odabira grada, škole, van Delnica, razmišljaju o nekom društvenom i zabavnom životu koji ide u školovanje. Nema sigurno da Delnice i ostala mjesta u Gorskom kotaru ne mogu mladim ljudima ponuditi ono što mogu. Prvenstveno Rijeka zbog blizine, onda i sam grad Zagreb. Iako je situacija s manjkom učenika izazovna, nije sve tako sivo. U prvom i drugom razredu osnovne škole više učenika nego u drugim generacijama. Pa su tako napravljena čak 3 druga razredna odjela po skoro 20 učenika. Ova činjenica pruža nadu Goranima da bolja budućnost i napredak nisu nemogući. A učenici 7. i 8. razreda otkrili su nam i koje srednje škole bi voljeli upisati. Htio bi ići u građevinsku, za građevinskog inženjera u Rijeci. Kako to? Teta mi je to i zanima me to, geometrija i tehnički. U gimnaziju opću. U Delnice? Da. Kako to? Pa tu sam blizu obitelji, ne želim se udaljiti, lakše će mi biti upisati fakultet. Pa već me duže vrijeme zanima smjer dentalnog tehničara ili dentalnog asistenta, a toga nažalost nema u Delnicama, pa ću morat putovati u Rijeku. Profesori i ravnatelji goranskih škola ipak su optimistični, te govore kako do gašenja srednje škole neće doći, a smatraju da manji razredni odjeli imaju i svoje prednosti. Dobri duh Delničke škole, profesorica biologije Mirna Bogić, kao pozitivnu stranu naglašava mogućnost posvećivanja svakom učeniku. Tu recimo može ostvari puno bliski kontakt i puno nekako više upoznat čovjeka, da učenici nisu samo, ne znam, ako je negdje 30-35 učenika, kao što sam ja bila u velikoj školi, moji profesori su bili krasni i dan danas ih sa veseljem sjećam, ali nije bio taj odnos kao što mi imamo ovdje, da mi znamo učenike i točno možda i prepoznamo u čemu je stvarno neko dobar,
da ga mu se kasnije može u stvari olakšati mu se ta tranzicija prema fakultetu. Iako je učenika u srednjoj školi u Delnicama sve manje, oni koji je pohađaju zadovoljni su svojim odabirom. Upisao sam ovu školu zato jer nisam realno sa 14-15 godina znao šta ću upisati, nisam i znao kojim ću smjerom ići, pa sam išao ovdje u gimnaziju i mislim da je to stvarno dobar odabir zato što ovdje sam doma, kod svojih, u svom gradu, a još dodatni plus je što su neki profesori stvarno jako angažirani oko nas i stvarno nas uključujemo se u svakakve projekte izvanastavne i to je stvarno super. Kada je Lovro išao ovdje u školu, ta blizina domu bila je ono što ih je najviše privlačilo da u Delnicama upišu i srednju školu. A nama je nekako bilo zgodno, tu nam je bilo blizu, nije bilo mobitela, pa bilo je bitno da je ekipa na okupu u školi i nakon škole. Nismo mogli komunicirati ako je neko prošao van Delnica. Kada je ravnatelj Bolf išao u školu, srednja škola Delnice bila je, kaže, na dobrom glasu. Dok sam bio u vašim godinama, uvijek govorili da je srednja škola Delnice nekad bila pojam u Hrvatskoj. Kad si dotišao na fakulteti srednje škole Delnice, to je bilo svemirski brod, jer odmah su te prihvatili, jedno znali su koliko je kvalitetan stručni kadar, koliko kvalitetni stručni učenici dolaze. Postojanje Delničke srednje škole ključno je da bi mladi ostali u Gorskom Kotaru, ali i za opstanak samog grada. Od 2015. do 2020. godine postotak učenika u srednjoj školi smanjio se za gotovo 40%. Kad se škole krenu gasiti po mjestima, to je za svako mjesto kraj. I nije sada, trebamo se uvijek trsiti i truditi i predlagati i stalno biti aktivni, zato jer projekti su ono što nas čini, i ne samo projekti, nego naš odnos prema radu, to da netko na kraju dolazi u školu. Kako bi srednja škola Delnice ponovno ojačala i krenula u realizaciju prijeko potrebnih projekata poput učeničkog doma, treba će joj bolja promocija, ali i pomoć grada i županije. A Gorskom Kotaru treba će strategija kako da zadrži mlade obitelji i da učenika u delničkim razredima bude što više.